Rodila se u Mostaru, odgojila u Metkoviću, pa onda otišla u Zagreb, pa je dugo bila u Zagrebu. Pa je svojim kreacijama zapravo postala, odnosno njezine haljine, postale su predmet žudnje mnogim ženama. E onda je otišla u Hollywood, odnosno u LA, pa se ponovno vratila u Zagreb, pa je ponovno morala u LA, ali bude stigne. Ma da ne komplicira. Matija Vukica. Matija Draga, hvala ti puno što si mi došla. Antonija Draga, hvala ti puno što si me pozvala. Pa kako te ne bi pozvala te zovem kad je stani pani? Pogotovo kad su haljine u pitanju, SMS pozivi, uh, SOS pozivi što bi se reklo za pomoć. Save our souls. Oko, da, oko stylinga i svega. Uh, reci mi prije svega kako si. Znam da si malo zdrmana zbog potresa, a svi smo. Gle, zdrmana sam od rođenja. Ovo su sad samo pojačane vibracije da mi tijelo bolje funkcionira. Dobro sam. Uh, snalazim se u situaciji koja jest, kao i svi skupa. Ne kukam. Nemam razloga za kukat. Zdrava sam. Nisam gladna. Imam prijatelje. Uh, dira me sve što se dogodilo i sama sam opet doživjela kao veliki stres ovaj zadnji potres naravno i... Prosti, zato te i pitam, e, jer ja smo pričale o, na proljeće, imala se problema i oštećenja u svom prostoru kakva je sad situacija? Sad je situacija da opet imamo neka oštećenja posebno na ateljevu uh, opet su popucali neki ti spojni zidovi, ništa strašno ali je strašno ono što smo proživjeli svi skupa, da. moje šnajderice i ja, i cijela ta priča i to ljuljanje i krckanje zidova i taj osjećaj je znači nešto što je ostalo u mene i htjela bi ga što prije izbrisati i zato što češće budem govorila i odgovarala dobro sam, super sam, imam osjećaj da će to sve skupa brže nastati, nestati. Uh, bilo mi je zapravo najgore kad smo konačno uspjeli izaći iz ateljeja na trg, kad sam, svi, svi, smo čekali da to stane, onda nisam mogla doći do jure, jer su svi, bio je krah telefona, jer naravno onda te zovu i prijatelji i svi, znači ljudi <gled> bi trebali znati da se mi međusobno koji smo stradali trebamo nazvati dobit, a onda ćemo odgovarati prijateljima i to je bio ono kursus totalni. I tih sat vremena dok nisam njega dobila mi je bila najveća koma jer je on je bio u stanu. A zapravo nije bio, nego je bio na Zrinjevcu, išao je ovaj preparkirati auto i tako ta cijela gungula, ali čim se Jure javio i čim sam ja njega ugledala i zagrala sve, nesalo odmah se sve promijenilo. Da, strašno nam je, svima sve skupa, strašan je taj osjećaj ponovo dolazit na isto mjesto jer moramo raditi i iščekujemo stalno nešto strepiš. Ali kako sam ja taj pozitivist i nastojim to nekako u sebi prebroditi i reći ok, uvijek se može nešto loše dogoditi. Ako ćemo iščekivati loše, bit će nam loše. Nego ajmo iščekivati dobro i misliti neće ništa više biti pa tim nekakvim Smađim kolektivnim sam, ja. pozitivnim stavom promijeniti cijelu priču. Um, samo mi reci, je sad, jesu li u tijeku radovi, je saniraš prostor? Ne, ne, sad neću ništa dirat, nije tako puno ništa mm -hmm. da bih morala dirat, to su neke, ajmo reći, po meni sitne, možda bi neko paničario daleko više, ali u odnosu na ono što je bilo prije je ovo ništa. To će sad tako ostati, moramo raditi, iako je i naš rad, znaš već i kako, na stradu nam je zapravo rad najviše jer s obzirom na sve ove mjere koje se događaju i e, nemogućnost prodaje naših proizvoda to je zapravo najveći problem sve dok ne profunkcioniraju naši događaji, naše svadbe, naši eventi, ugostitelji, pjevači, znači čitava jedna velika mašinerija koju mi vučemo do tad ćemo morati malo još pričekati, do tada smo još uvijek pod nekim presigom što će biti, kako će biti, ali mi radimo. Evo, ja se znam našaliti, kolekcija za 2021. je gotova, sad radimo za 2022. godinu. Upravo sam te to htjela pitat. znači, ti si naravno misli one lošije, okrenula si poslu. Da, da. kolekciju Nomadiku si snimila u svom tom kaosu da, u cijelom tom kaosu nekako sam se našla znači trebala sam nastaviti to snimanje Nomadike znači događenje moje modno u nekom kraju Hrvatske koji mi se svidi i onda mi je spomenka Saraga koja je inače dobitnica sa svojim Baldući filmom puno nagrada za, za sve što priča o Hrvatskoj preko tih filmova poslala slike jednog neobičnog zelinskog kraja. Znači, to su vuglenice, znači mjesta i nastambe gdje se pravi drveni ugljen. I to je nešto toliko fascinantno, toliko čarobno i apokaliptično da sam je rekla tu želim snimati. I neposredno prije ovog većeg zatvaranja kojeg smo imali, točno mi je Bog rekao, odi mati je to snimiti jer ko zna kad ćeš opet, Zaputili smo se u Svetog Ivana Zelinu, na Vuglenice i tamo smo snimili najčarobniji modni editorijal, ali ne samo to, nego sam mislila, ajde sad kad je već to tako, bila mi je gotova pjesma koja se zove Pomozi mi u ovom ludom svijetu. I onda smo sve skupa zakopali tamo i divan spot i sad to sve skupa čeka, da dođu neka vremena kad ću ja, a mislim da će ta vremena doći uskoro, možda već kraj sljedećeg tjedna ili početak onog iza, ali svakako u drugom mjesecu da počnemo opuštati sve što smo to napravili. Jer ta priča je. Ne volim iskoristiti tu riječ, ali kao da sam nešto slutila da će se nešto strašno dogoditi. Jer takvi su uvjeti, znači to je sve čađavo, svugdje je dima, suklja dim sa svih strana, drva su i sad te moje glamurozne haljne, ja koja pjevam u svemu tome, toliko apokaliptično i toliko nekako sugestivno. Evo, vidjet ćete, uskoro će biti. Jele mi možeš reći samo, ne samo meni, nego svim našim gledateljima i pogotovo curama kao obožavaju tvoje haljine, Kakva je to kolekcija? Ta zadnja kolekcija, znači ta, ta baš crna, ona je baš crna, crna. I, i antracit. Cijela je tako tamna, na neki način pokazuje taj moj osjećaj jer cijelo ovo vrijeme nosimo tu neku težinu unutra i ta težina mora izaći da bi iz toga izašlo bijelo. Znači moraš to na neki način izbaciti. Ona jest glamurozna, ona je puna ukrasa, sva je raskošna i baš zato u tom kontrastu pepela ona izniče kao da izniče iz tog pepela, cijela ta moja priča, znači nekakva ko neka ptica fenix i rađe se nešto novo. A što će se novo roditi? Rodit će se nove vjenčanice. Rodit će se bijela boja, dogodit će se vjenčanje, dok već se rade te raskošne haljine velike. Znači, ja sam ovako sebi rekla, ok, ako moramo imati četiri metra oko sebe, onda će vjenčanica biti četiri metra velika, <laughs> tako da niko mladenki ne može prići. <laughs> Šalim se, ali u svakom slučaju raskošne vjenčanice, puno bijele boje, to je ono što me sad prožima i na čemu sada radimo. Ja ne sumljam da će to sigurno imati uduševljenje I to će zaživiti u jednom novom editorijalu koji će se dogoditi, ne smijem reći gdje jer je to opet nomadika, u jednom od naših prekrasnih osnježenih bijelih krajeva Hrvatske. Da li će to biti? Neću reći. Ali ti su u sav svoj posao, to je što je nevjerojatno ta energičnost, da se držimo aktualnosti, stigla si otići u Petrinja. Pa ne pričaš ja sam, ra, javno o tome nisam, to si ispomenula. Nisam spomenula. uopće. Zapravo Nisam uopće htjela napraviti s tim nikakvo, nikakvu priču, neću pričati ni tebi nikakve komentare. Reći ću da sam sa jednom divnom ekipom i sa puno lijepih proizvoda. Otišla po selima. Znači, išli smo baš tamo gdje je glib, blato. I gdje baš svatko ne dolazi, gdje GPS ne može pokazati gdje si sa vodičem. I to sam htjela. I bila mi je mirna duša poslije toga. I nekako sam smirana se vratila zajedno s tim ljudima i neću davati dalje nikakvu priču o tome. To je to. Znači, nekako Ja sam htjela zadovoljiti svoju dušu i to sam napravila. Htjela sam biti, znači. Rekla sam da se ne ponavljam. Tamo gdje inače mnogi ne idu, prošla sam naravno i kroz Petrinju, ali u Petrinju svi dođu. Nisam napravila ni jednu fotku, nisam ništa zabilježila, jer sam to radila za sebe. Nisam za druge. To je to. Dobro, moram samo spomenuti ljudima da, <laughs> Matija, koliko je god skromna, ali moram to reći u kontekstu svega, tu je bila i humanitarna pomoć koja si organizirala, jer ti, Jure, ste uvijek tu za ljude, male ljude, tako da je to jedna činjenica. Ako niste znali o Mati, evo ja ću reći. <laughs> U svakom slučaju, što god da radiš, humanitarno radiš zbog sebe. Nek ne kažu da radi samo, rade samo zbog drugih. Radiš da bi nahranio svoju dušu i blagoslovljen si ukoliko to možeš napraviti. To bi trebao biti početak i kraj svake priče. Nek ti ne vidi ljevica šta ti radi desnica je moja majka mene naučila i ja ću se toga držati. Evo, lijepo si to rekla. Neću više dodavati komentar na ne, to. Ne, Znači, zna onaj tko treba znati. Tako je. Ali ovako, Matija, puno ljudi tebe zna kao dizajnericu. Međutim, tvoja tvoja životna priča, tvoja poslovna priča, tvoja glazbena priča na kraju krajeva je toliko daleko sežna, duboka i slojevita da bismo mi mogli pričati dugo o tome. Ali uvijek nekako volim se dotaknuti i aktualnosti i malo otići u onu dalju prošlost da vidimo kako je to sve počelo. Znači, rodila si se u Metkoviću i zapravo prva tvoja na neki Čak način... šta više u Mostaru. U Mostaru, <laughs> vidiš, evo, <bi> prosti. <laughs> Samo mala digresija, zato što uh, sam ja rođena na carski rez, a to nije moglo biti u Metkoviću, pa sam ja rođena u našem Mostaru. Evo ga, to je to. Kao carica alati da vidiš ali dobro odrasla si u metkoviću i zapravo tvoja umjetnička ekspresija je zapravo započela sa davno si počela dizajnira, davno si počela šit kako si mi jednom pričala ali je nekako krenulo više nekakva eksponiranost na javnoj sceni kroz glazbu je činjenica da tvoj bend odnosno bend tebe i jure je davno prepoznati u nekakvim alternativnijim medijima, odnosno u to vrijeme je progresivnijim, to je bio polet koji je da. pisao vama kao nekakvom eksperimentalnom bendu, bili da. ste nekako drugačiji ispred Kako je to sve počelo? Kako si upoznala Juru? E... Juru sam nam poznala na Rivi u Metkoviću, evo od njega ću krenuti. Uh, on je imao tu sreću da je imao hrabre roditelje koji su ga pustili da srednju školu završi u Splitu, a mi smo svi bili u Metkoviću. I kad se taj Jure tako sređen, on je već bio, imao je taj splitski džir, već je išao u trst, te džempere i sve to, našminkan došao na, na našu Rivu u Medkoviću i meni je zapao za oko. I tu je krenula ta platonska ljubav koja je trajala, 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 a onda se pretvorila u, evo, u konkretnu vezu koja traje 40 punih godina. Čestitam. Kako je Jure neprekidnih 40, kako je Jure već tada u Splitu bio, on je gitarist inače, i radio neke pjesme, a ja kao njegova djevojka sam imala priliku to prva čuti i ne samo to, nego naravno da sam ja trebala biti ta koja će te pjesme ispjevati. Mi smo za vrijeme naših praznika uh, okupili bend, okupili smo sve ljude iz Metkovića i snimili smo jednu kazetu, ono doslovno kako se tada radila, mislim da današnje generacije nemaju pojma šta je kazeta, to je ono što vrtite na prst <laughs> da bi se vratila nazad. Stavili smo je na sred naše prostorije gdje smo vježbali i poslali smo snimku u Zagreb na You rock Moment, znači to je jedna velika manifestacija, ne znam da li da svima objašnjamo što je to, jer trebalo bi dugo, lugo, znači, lugo, lugo, ok, ja. to je velika manifestacija gdje su sudjelovali bend, bendovi iz cijele bivše Jugoslavije i mi smo tu bili pozvani, bila je čitava fortutma koja je ta Matija, koja je taj trotakt projekt, zapravo sam se tad prvi put osjetila kao Madonna, doslovno ono Matija... <laughs> To je tako divno bilo. Poletovi dečki su to prepoznali, Boro Kokan, Mladen Vukmir i cijela ta ekipa i stvarno smo bili jako puno zastupljeni po medijima, studentski list i sve ono što je tada izlazilo. Dogodili su se ti prvi koncerti. To inače, mi smo proglašivani bili prve godine kao pobjednici, čak dvije godine za redom i bla, bla, tako je taj cijele te 80. godine smo mi zapravo za nula Dinara nastupali diljem, ne znam, bili smo od Novog Sada. A zašto za, za nula svugdje? Dinara? Pa tad je bilo jako malo para i niko od nas nije razmišljao da bi mi trebalo nešto kao zarađivati. Kome je to uopće padalo na pamet? Radili smo to što smo radili iz duše. <kli> bili smo alternativni rock band i nismo mi nalazili podršku u tadašnjim diskografskim kućama zato što nismo bili komercijalni. Ja to se dobro sjećam nismo mogli nikako proći s tom glazbom da bismo dobili album. Prošli smo tek sa dva singla, jedan se zvao Za plešimo i drugi Rolana, koji su bili tada na prvim mjestima svih top lista. Ali kad kažem svih, mislim od Beograda pa preko Bosne i Hercegovine i tako dalje. Ali tu je Lidžo koji je, to je, puno je došlo. Ne, to je došlo po... Ovo su sve osamdeset mm -hmm. godine, cijelo vrijeme je to bilo i sad ćemo malo skratiti tu priču. Doći ćemo do trenutka kad smo postali grupa Gracija, promijenili smo ime, band više nije bio u tom cijelom sastavu i e, dogodio se rat, onako brzinski će to preći, Jure otišao u Dragovoljce i cijeli band i to je trajalo sve skupa i negdje prije samog povratka u Zagreb, odnosno kad je sve to nekako se smirilo, Jure je napravio to glinđu koji nas je zapravo nahranio po prvi put. Smo imali pjesmu koja je bila apsolutni hit i mi smo s tom pjesmom nastupali svugdje po Dijaspori, imali smo tad samo tu jednu kazetu snimljenu, nekih možda 7-8 pjesama, vodili smo cure sa sobom koje su održavale malu modnu reviju, ono red glazbe, red mode, tako da su nas lakše i primale gazde. I Linđo jedno 5-6 puta zaredom, naravno, jer je on već tad bio baš mega hit. Kako je startao, tako je furao. I tako i danas. Ali to su bili mali novci. Ako kažem da je tadašnja naša gaža iznosila 400 maraka za sve nas, četiri cure, jure, ja iznajmljeni kombi ili ovako nešto, to nije bio, nisi tu radio, stvarno se nije moglo zaraditi ništa, ali smo preživjeli. Linđo nam je pomogao da preživimo taj posljeratni period dugo godina, Vukao je cijeli taj projekt dok se, dok se nisu stvorile neke nove pjesme. Tu je i tvoja druga strana. Znači ta tvoja umjetnička, kreativna strana što se tiče odjeće. Nisi završila dizajn kao takav, ali si tako si mi jednom Samo rekla. Samo uka. Iako si imala osjećaj za konstrukciju, da. za dobar krov i tako da. dalje. I ti si paralelno zapravo igrala se s modnim kombinacijama. Tako je. I daj, ispričaj ljudima. Ja to isto nisam doživjela. Šta je značilo u Zagrebu? Zvečka, okupljanje spred Zvečke, to su bili tada ja, i modni da, performansi. Da, da. Šta si ti oblačila tada? Se sjećaš nekih pa svojih otkačenih? Ne da se sjećam. Znači sve što sam ja tih godina, 80-ih imala na sebi, imam i dan danas u svom ormaru jer sam sve sačuvala. Znači ja se sjećam da sam, tad smo stanovali jedno vrijeme u Gajnicama čak pa sam stopirala na sljedeći način od jevena. Imala sam umetak ogromni od kose, zlatni sako, ali zlatni, minjake neke, neke cipele koje sam kupovala. To je se po hrenču, naravno kupovano. I onda bi ja na stop iz do tadašnje špice, zvečke Kavkaza, a to je izgledalo kao najsvjetski editorijali koji se mogu zamisliti. Znači, sva, žene su se sređivale na jedan sasvim drugi način. Znači, nismo mi niko imali novaca. Nama je Hreljić bio izvor i ostali buvljaci po Europi. Putovala sam ja i tražila i u Minhenu po buvljaku, u Beču i tako gdje god sam stizala. I onda bi mi to kombinirali na svoj način. I kogod je tu pojavio se, bio je tako poseban. To su sve bili nekakvi hodajući egzemplari, modni izlošci. Tu sam ja crpila sebi svoje ideje. Ja uvijek kažem, ulična moda je mjesto gdje crpiš ideje. Ostane ti zabilježen, aha, i onda ti to negdje poslije pretvoriš kao dizajner u nešto drugo. Tad ja nisam znala da ću ja postati dizajner. Ja sam se igrala. Ja uvijek kažem da ja se i dan danas igram. Ta zvečka i fotke koja imam, koje je radio tada Šime Strikoman, ispred zvečke, te fantastične fotografije, evo Šime i dan danas radi, te milenijske fotografije, fantastične. I sve to što je zabilježeno tada čuvam zato što je to stvarno prava povijest tog nekog vremena. I druženje je bilo drugačije, mi nismo imali mobitele, nismo se mi dogovarali kad će ko, nego vidimo se ispred Zvečke ili vidimo se ispred Kavkaza. Pričalo se na ne, neki drugi način, raspravljalo se o umjetnosti, o kazalištu. Bili su tako neki krugovi, išlo se u Palajinovku. Tako da, u spoređ... zapravo smo puno govorili. Danas se malo priča, puno smo na kompjuteru i šaljemo stalno poruke. Ja baš nisam tip od poruka. Ako me trebaš, nazovi me makar kratko. I ne volim puno piskarati. Tako da ja spadam u... zaista po tome u tu staru generaciju. Uh, i sretna sam što je to tako jer uh, ima postoji ta duša ne možeš ti preko kompjutera upoznati osobu do kraja a to se danas događa djece su previše pred kompjuterom kad izađu vani sretneš ih ne znaš šta bi pričao s tobom ti ne znaš kako da mu se obratiš na koji način jer moj jezik nije kompjuterski jezik pa onda to sve izgleda jako nezgrapno ja sam se igrala u pjesku, u pržini, na frnje mi kažemo. Kako vi kažete za frnje ove... Franje. O, se ba... Franje, franje. Franje, isto slično. Dalmacije, da. Znači, partizana i njemača, njemaca po brdu, po predolcu. I ja sam presretna što sam imala takvu povijest i takvo djetinstvo na kraju krajeva i uh, možda bi već sad bilo vrijeme da svi mi iz tog perioda počnemo pisati neke knjige <laughs> kako smo se nekad igrali jer ovo kako to sada vodi dalje meni se čini da će to sve biti zaboravljeno jer ćemo svi ostati u kući jer već smo sad skoro godinu dana u kući da se osvrnem A, um, na sve ovo što se i sad događa usput ali ima digresija jedna moja dok postoje ljudi poput tebe jure još ih poznajem i mene teško ćemo mi ostati u kući, tako da... Da nije Leane ja Morić. I tako, <laughs> tako. Ima, nas, ima nas, ima nas, da, uh, neposlušni. potrebno nam je to da se pri, da pri, pričamo. Pričati znači da ja sad tebe gledam u oči, ja ti dajem svu svoju energiju, jer ja drugačije ne mogu. vidjeti kako mlataram rukama, kao da, lataram rukama, kao da igram neku ulogu. A ne igram ulogu, nego sam to ja. I sad ja tebi šaljem poruku, uzmem... Evo vidimo se nešto, ti ne znaš uopće šta ja zapravo mislim u tom trenutku. Meni se ne ide, ali ajde doći ću. A zapravo najbolje bih rekla daj koza, šta me zoveš sada, smetaš mi. Jesam u pravu, ali kad nas dvije pričamo ti točno znaš što ja mislim. Toga fali, toga nam fali. Pa budu, bude se to ponovo aktiviralo kod ljudi jer... Ali općenito, bez obzira zloza, na ovaj događanja. bez obzira na ovo je to počelo faliti sve više. Zato što smo, kao što sam rekla, da ne budem dosadna, vezani smo već i prije toga bili previše za kuću, svi skupa. Previše se ide, u, premalo se ide u prirodu, premalo se ide na no, piknike. Pa piknik, čovječe, zaboravili smo što znači riječ piknik. Ali ajmo se mi vratiti na nešto što mene isto sad zanima. Mm -hmm. Dotakli smo se prošlosti. O tome mi smo mogli pričati stvarno dugo. Samo da to bude tema. Ali mi je drago da smo spomenuli zvečku i tvoje modne inspiracije da. i kako si paralelno igrala se s modom i pjevala da. i na kraju krajeva kako ste uspjeli nekakvu siću i zaraditi. Da. Siću si za preživjeti. Je, preživjeti. da. Pjesme su neke I šivala ostale sam već tada. Ja sam već tada šivala pa sam malo nadopunjavala. Tako je. Međutim, ono što se tebi fantastična jedna stvar dogodila, to moram podcrtat. Radiš, stvaraš modu de facto cijeli život, ali ozbiljna priča se tebi počela događati kad si prošle godine bila uoči oči Oskara Oscara u Eleju, u te Amerika nije nešto vukla, tako si mi rekla. Da. Međutim, dogodila ti se ljubav na prvi pogled Je. sa Hollywoodom Je. i na kraju krajeva šira, šila si kaljinu u kući pokojne, <laughs> da, da, da. jedne jedine Merlin Monroe, molim te uh, um, to je bila revija tamo, da Ispriča priča i ljudima pa, jer... probat ću ukratko to reći uh, znači, pa je, prošle godine zapravo Uvinače. u ovo vrijeme da, bože da. dragi prošle godine u ovo vrijeme točno na Oscara imala sam tu svoju uh, reviju u Oscarskoj noći koja se dogodila u kući gdje je živjela obitavala često ili živjela. Uh, Marilyn Monroe to je kuća od Warner Brothersa. Uh, pa što da ti kažem? Mislim da je to bilo nešto što je bio nekakav vrhunac svega ovo, ovo, svih ovih 30-40 ko zna već više ne brojim godine koliko se s time bavim. To me je prethodilo to da su Haljne već od prije se nalazile u LA u jednom style house, odnosno kući za styling poznatih zvijezda i s obzirom na sve što, sam, što se tih prethodnih par godina događalo dobila sam dobru podršku da mogu napraviti tu reviju. Zapravo me sama ta organizatorica pozvala koja je vlasnica sada kuće, jedna od nasljednica i to je događaj za pamćenje, iako je to se skupa na jedan sasvim drugačiji način nego kako to sve mi tu radimo. Rekla bih da su Amerikanci totalno ležerniji, u njih se to događa totalno bez presinga, bez te pompe, kad da je neka trema iza iza kulisa. Oni jedu, piju, kad se najedu, krene revija, svi se druže, svi svak svakome daje komplimente. Jedan fascinantan događaj, jedno veliko iskustvo, ali kao što ja uvijek želim reći, ne živimo mi na lovorikama, to je bilo, to je daleka prošlost. Znači, to se samo sprema kao nešto što se dogodilo u mom životu, planovi sad idu prema dalje, treba planirati šta će se dalje događati. Sve je stalo i tamo, naravno, moja ekipa je počela pomalo funkcionirati, vidim, počeli su snimati. A ja se, draga moja, spremam kad ovo konačno završi... No, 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 no. Što prije. Pa ja to planiram za ove oskare. Oskari su pomaknuti za četvrti mjesec. Nadam se da će se dogoditi u nekom obliku. I očekujte moj izvještaj od tamo, da. Znači, haljine su spremne za Hollywood. Šta si da, spremila? Pa ne Je li ciljaš to... konkretno na nekakve zvijezde? Nikada. Ne na što sam naučila? i naučila sam na svom vlastitom iskustvu. Nemoj se zaljetat, objavljivat ništa dok se ne dogodi. Nemoj, iako imaš plan, nemoj pričati o tom planu prije nego što si 100% siguran, zato što mi se masu puta dogodilo, a mislim da je tako i svima. Nije to nikakva stvar uroka ili nema to veze s tim, nego naprosto život piše romane mijenja se mijenja se situacija iz dana u dan kamoli neće iz mjeseca da, u mjesec i nešto se promijeni i sad ja nešto izjavim poslije piše vidi šta je rekla vidi šta se sad događa znači da moja je namjera otići na oskara i uoči odnosno oskara već prije moram poslati haljne koji idu puno ranije, šta god da se dogodi da se dogodi jedna osoba koja će se pojaviti, ja sam presretna bilo gdje, da li će to biti na, baš na red karpetu ili će biti ne, na nekom od tih famoznih, zapravo još boljih partija koje su poslije ja ću biti zadovoljna, bit ću zadovoljna i samo da odem i sve to vidim na kraju krajeva treba, naučili smo kroz sve ovo treba biti zadovoljna sa malim, a onda da. se velike stvari događaju Rekla si da te isprva, kao nije te privlačio L.A. i a šta se promijenilo? Nikako kad me cijetis? ta Amerika, šta ću tamo sve umjetno, šta imam tamo tražiti pored lijepe naše Hrvatske, nema šta, nema, nisam, mislim, obišla sam puno, ali mogla bi još godinama obilaziti. A što se promijenilo? Do, promijenio mi se taj klik u glavi. Najprije to je, uh, takva jedna jedna, tad je bila, sad nije, da se razumijemo, takva jedna divna radna atmosfera i u tom prostoru gdje se nalaze te haljne. Tu stalno ulaze ti stilisti, stalno neko nešto donosi, odnosi. Svi će ti rado reći kako si divan. Iako ljudi kažu da oni pretjeruju, meni uopće ne smeta to pretjerivanje, samo to slobodno recite. Mi smo ovdje škrti u, koment, u komplimentima. Nama je teško reći, joj kako danas divno izgledaš, joj kako ti. Baš smo kao da ćemo nešto izgubiti mi na sebi zato što ću tebe pohvaliti. Ne. To, to je znači to divljenje i haljinama i osim toga, vidjela sam na koji način oni to uzimaju. Ja ću uzeti odmah, to zovu svoje te zvijezde, pa šalju slike, pa gdje god izađeš, je bilo ugodno lijepo, te velike plaže, to silno more kad staneš ispred njega, ta divna klima. Pa ti beskućnici kojih koji, koji stvarno ima jako puno i bit će ih sad još to više. To si vidjela na Venus Beach. Da, na Venice Beachu jako puno. Znači oni tamo zapravo žive jer je Kalifornija topla i dolaze, stalno ih dolazi sve više. Ali oni ti ne smete, oni se bave svojim poslom. Ovaj svira klavir pa ako ćeš mu ubaciti, onaj je tamo prodaje hašiš pa ako ćeš kupiti. Sve je dozvoljeno, niko nikog ne dira, niko nikog ne niko psuje. Oni su na cesti, ali te ne vuku za rukav, imaju to svoje nastambe. Sve mi je to tako izgledalo pitomo u to vrijeme i naprosto ne mogu sebi doći kako se u ovo kratko vrijeme sve skupa promijenio, cijeli svijet se promijenio. Sve je otišlo drastično na gore, od tud pjesma u ovom ludom pje, svijetu, moja i Jurina, koja je neki revolt na sve ovo, šta se to nama sve skupa događa, moramo pod hitno promijeniti tu centrifugalnu silu da nas odvede negdje drugo. I tako da čekam i molim Boga da se tamo stvari promijene, ali još uvijek je teška situacija, moji prijatelji tako javljaju. Znamo zbog svega i novog presjednika i još će se puno tih stvari loših dogoditi da bi dobili, dobili tu pravu dobru stvar. Držim fige i... Je... Ja držim fige cijelom svijetu. Tako nam je svima, da. Cijelom da, svijetu, da, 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 nama ima ovdje, ima. da nam ne bude potresa, da pomognemo tim ljudima, a jesmo zemlja, nema nas nigdje takvih. Pa šta mi nismo najbolji na svijetu? Najgori i najbolji. Mi, mi smo zapravo najbolji kad nas nevolja. Najbolji na svijetu samo kad je ne volja. To smo već dosta shvatili. Ali nema veze. Dovoljno je, bar jedan put imate pitet, mi smo najbolji na svijetu. Šta ne? Šta to oduševilo konkretno sa zadnjih mjeseci? Pa mene je, ja sam raspamećena dobrotom ljudi u Hrvatskoj i ovog trenutka mislim da ću početi plakat. To. Pa plaći. Sluze oslobađaj. Tolika... Um, da se rasplaća na svašta. Na pjesmu, na tolika film. Tolika sila dobrote da ponekad ne možeš uopće zamisliti zašto smo ponekad tako zločisti. Uopće mi to nije jasno. I kako smo svi okupirani i kako imamo svi previše sad slobodnog vremena i stalno pratimo tko šta govori, razočarana sam kako često ljudi imaju jako puno loših komentara. Zašto? Čemu loši komentari kad je toliko dobrote usmjereno na sve strane? Ti naši kuhari bez granica ja ih zovem kuhari bez granica oni nemaju granice ni gradove oni su duša ovog projekta cijelog koji se događa ti anonimni silni ljudi koji su uplaćivali slali koji nikad neće reći nećemo nikad znati i ne trebamo znati zato što ta ogromna pozitiva je spremljena negdje u taj svemirski trezor Znači, toliko ljubavi može samo oduševiti, s toga možeš samo izaći plemeniti. ja se nadam da ćemo izaći plemeniti i da ćemo morati imati taj... Ovo je nama svima jedan popravni ispit. Ne daj Bože da moramo učiti samo na lošem. Ne daj Bože. Tako da, ja sam inače zaljubljenik u Hrvatsku, nikad nigdje drugo ne bi živjela i nisam od onih koji kažu, a sad bi ja otputovala negdje, neću nikad nigdje osim kratko otputovati jer imamo najljepšu zemlju na svijetu, najboljih ljudi koji su, hvala Bogu, postali i dobri kritičari sadašnjeg sistema cijelog i koji imaju hrabrosti reći šta valja i šta ne valja. Tog smo se svi poslije prije plašili. Znači sve sad imamo. Imamo objektivnost, imamo dobrotu i ajmo s tim upregnuti da napravimo još bolju Hrvatsku. To je odlična poruka za kraj, ali prije samo kraja. Pošto tvoja energija nevjerojatna pljeni, izgledaš fantastično. Znam da voliš malo alternativu, znam da ti je Jure tvoj doktor, ali to je priča za nekakav drugi okrugli stol. Um, otkud ta energija? kako, čime se njegoviš? Evo, vjerujem da će puno žena voliti. A, misliš baš na to, konkretne stvari, nešto? na energiju, na ten, na kusu, Ovako, energiju... Energiju nekako naslijediš, ne znam. Ja uvijek kažem, ja sam neretvanka, gusarka, donijela sam to iz svoje obitelji. Borbu koju je moja obitelj imala za svoj opstanak, ta jedna radnička obitelj u ono doba, borbu za mene da mi financiraju u Zagrebu, borbu za našeg brata koji je bio bolestan. Ja sam naslijedila biti borac od prvog dana. I to ću biti sigurno do kraja života. Nikad mi ništa neće biti servirano, ja sam se s tim pomirila da ću sve trebati mukotrpno zaraditi, ali onda ću više i cijeniti. A ovo je sve drugo, ako misliš stvarno na kozmetiku. Kozmetika dolazi poslije onoga što unosiš u sebe. Ja se užasno zdravo hranim, ne zbog toga što sam to sebi postavila kao motiv, nego zato što mi to više paše. Nakon svega što, me, što sam instruirana, rekla si sama od jure i onoga što sam pročitala, vidjela i iskusila, znam da je izvor svega priroda pa se debelo sam se vezala za tu prirodu pa čak i ako treba je grd stabla doslovno znači najvažnije je što unosiš u sebe to je moj otac uvijek govorio bitno je što unosiš a onda ćeš što malo kozmetika ja imam jednu kremu noćnu koju koristim i za dan i za noć imam jednu micelarnu vodu s kojom čistim lice imam ricinusovo ulje imam smilj ulje od smilja znači vrlo jednostavnu kozmetiku imam koju koristim nikad se nisam zapustila idem redovno frizeru ne volim vidjeti izraz ni na sebi ni na drugome volim kad idem bilo gdje čovjeku u goste makar male goste svojim izgledom i uređenjem mu dati do znanja da ga cijenim mislim da je to potrebno održati moja majka je pera, pla, prala lice u mlijeku ja ga perem u vodi ali nasjedila sam te neke stvari iz kuće i kad me netko pita šta kako radit ću ima puno tu teksta koji bi se trebao reći ući ćemo u dosadu ako krenemo ako hoće mogu mu privatno kazati šta sve koristim kakve napitke, kakve vitamine pa treba tu vremena to ćeš čula za mene, vitamine, napitke <laughs> Sva ali, sila ali... toga me čeka na, na dvije tacne kad dođem kući. Jure mi samo udjelje. Minerali, vitamini, vitamini, minerali. Ti si prava sretnica. Jesam. Sad kad ti krenu ljudi u inbox pitati. Neka uh, me pitaju, s... je... imam strpljenja. Svaka ti čast. Time ćemo završiti. Matija, draga, puno ti hvala. Mm -hmm. I držim Kako figa za sad Pozdravljamo se sad ovako. Nećemo ovako, ne volim. Ne volim ni ovo. Dobro. Mislim da je puno ljepši pozdrav ovo. Evo što sam spontano napravila. I Učila dobro si napravila. napravila. Ajde, baš hvala, hvala ti na pozivu. Hvala tvojim gledateljima. Bila je to naša Matija Vujica. Nadamo se da će nam i ove godine iz Elea donijeti puno veselja, odnosno njezinih haljina koje će prepoznati i sve ove svjetske face. I bez toga ona je najbolji ambasador naše mode. Vidimo se drugi put sa opet zanimljivim gostima. Stojite mi dobro.